Plan protivminskih akcija na području općine Cazin napravljen je na osnovu strategije protivminskog djelovanja Bosne i Hercegovine za period 2009-2019. godina. Konkretno, plan je do 2019. potpuno eliminirati sumnjive površine iz prve i druge kategorije prioriteta. To je jedan novi pristup u planiranju protivminskog djelovanja koji podrazumijeva veće uključivanje lokalnih zajednica u proces odlučivanja, kako bi se izvršila redukcija rizika na opasnost od mina na jedan prihvatljiv nivo, a uzimajući u obzir ograničena financijska sredstva koja u ovom trenutku imamo. Znači, radi se o aktivnostima upozoravanja na opasnost od mina, projektima hitnog obilježavanja, trajnog obilježavanja, čišćenja, tehničkog izviđanja, i jedna od novina jeste postavljanje billboard panoa sa općom informacijom o minskim sumnjivim površinama na području općine Cazin. I u ovom planu, znači, predviđeno je postavljanje 4 takva billboard panoa. Općina Cazin je prva u Unsko-sanskom kantonu u svom godišnjem budžetu predvidjela i sredstva za deminiranje. Potpisivanje plana protivminskih akcija stoga je samo još jedan korak ka sistematskom rješavanju ovog problema. Vrlo bitno da smo danas potpisali ovaj dokument, plan koji je temelj za protivminsko djelovanje u narednom periodu. Naravno da smo mi kao općina zainteresirani, bez obzira što, hvala Bogu, što spadamo u red općina koja ipak ima manju zagađenu površinu s minama, ali i ono što imamo, naravno da postoji potreba da izvršimo deminiranje, čišćenje tog područja. Mi smo određena sredstva predvidjeli u ovoj godini i evo, čekali smo na neki način da ta sredstva udružimo sa kantonom, međutim, to nešto sporo. Znači, ide, ako je u neko dogodno vrijeme ne bude reakcije sa kantona, naravno mi ćemo svoje vlastite sredstva sami iskoristiti onoliko koliko imamo i izvršiti čišćenje određene površine. Naravno, u narednom periodu smo zainteresirani da u nekoj prihvatljivoj dinamici da izvršimo deminiranje, u stvari čišćenje svih sumnjivih površina i na takav način da postanemo općina koja nema takav problem. Prvi koraci u realizaciji plana protivminskog djelovanja na području općine Cazin počet će već početkom naredne godine. Inače je na području naše općine 1,63 kvadratna kilometra ocijenjeno kao sumnjivo na prisustvo zaostalih mina i minsko-eksplozivnih sredstava.